Želite li vidjeti top 10 najodanijih pasmina pasa na svijetu? Jeste li ikada imali prilike vidjeti potpunu odanost? Teško je izdvojiti najodanije pasmine na svijetu, ali pokušao sam predstaviti određene pasmine pasa koje su ove kao izuzetno odane diljem svijeta. Pogledajmo sada top 10 najodanijih pasmina pasa na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Shetlandski ovčar. Shetlandski ovčar je pastirski pas koji potječe sa Škotske. Izuzetno su odani svojim vlasnicima i emocionalni, tako da zahtijevaju nježnu obitelj. Shetlandski ovčari su inteligentni, živahni, odani, osjetljivi, oprezni, razigrani, nježni i snažni. Na 9. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Pirinejski planinski pas. Pirinejski planinski pas je veliki, snažni i lijepi pas čuvar stoke. Ovaj pas čuvar je vrlo agresivan prema svim grabežljivcima koji žele naškoditi njegovom stadu, ali je opet s druge strane nježan i dobar prema malim životinjicama kojima povjerite na čuvanje. Pirinejski planinski psi su samouvjereni, ljubazni, neustrašivi, strpljivi, snažni i nježni. Njihov cilj u životu je zaštita stoke i ljudi, te su izuzetno predani tom cilju. Na 8. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Mađarski patuljasti pas Kuvas. Mađarski patuljasti pas Kuvas je drevni pas mađarskog podrijetla. Koristili su se kao kraljevski psi čuvari i čuvari stoke. Danas su zbog svog lijepog izgleda i izuzetne odanosti prema obitelji sve češći kućni ljubimci. Mađarski patuljasti psi Kuvas su odani, strpljivi, neovisni, inteligentni i zaštitnički nastrojeni. Ovi drevni psi čuvari imaju vrlo izraženi zaštitnički instinkt. Zbog svoje velike odanosti i zaštitničke nastrojenosti mogu lagano percipirati prijetnju u strancima. Potrebno je dobro se odnositi prema ovim psima, rano ih socijalizirati i naučiti ih kako da se odnose prema strancima. Na 7. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Američki Staffordski terijer. Američki Staffordski terijer je snažni i hrabri kućni ljubimac. U prošlosti su se koristili kao borbeni psi, ali danas ovi inteligentni, lijepi i izuzetno odani psi koriste se kao kućni ljubimci. Američki Staffordski terijeri su hrabri, čvrsti, odani, predani, prijateljski nastrojeni i pažljivi. Američki Staffordski terijer pas voli sve članove obitelji, uključujući i djecu. Iako su na lošijem glasu kao agresivni, oni su zapravo vrlo prijateljski prema ljudima, vole upoznavati nove ljude i obožavaju provoditi vrijeme s ljudima. Izuzetno su odani i poslušni, te će se ovaj pas ponašati onako kako ga naučite. Na 6. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Dugodlaki škotski ovčar. Dugodlaki škotski ovčar pas je vrlo lijepi psić s dugom dlakom. Ovi kućni ljubimci koristili su se kao psi čuvari stada u Škotskoj. Svoju popularnost doživjeli su nakon raznih izdanja knjiga, filmova i TV serija s ovim psima. Vrlo je popularan bio film Lesi se vraća kući, u kojem se škotski ovčar Lesi nakon prodaje pokušava vratiti svojoj kući. U redu, vratimo se sada na opis pasmine. Škotski ovčari su izuzetno odani i dobri obiteljski psi koji vole učiti, dobro se odnose prema svim članovima obitelji i daće sve od sebe da zaštite svoju obitelj. Dugodlaki škotski ovčar je kao kućni ljubimac inteligentan, prijateljski, zaštitnički nastrojen, aktivan, nježan i odan. Na 5. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Njemački bokser. Njemački bokser pas je jako privrženi kućni ljubimac čija narav nije po prirodi agresivna. Ipak, oni su psi čuvari koji se jako vežu za vlasnike i ako percipiraju opasnost reagiraju instinktivno da obrane vlasnike. Njemački bokser psi su neustrašivi, odani, veseli, energični, inteligentni, samouvjereni, hrabri i mirni. Tako je ova neustrašiva odanost svrstava ih na 5. mjesto liste najodanijih pasmina pasa na svijetu. Na 4. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Rottweiler. Rottweiler je pas srednje veličine koji često slovi kao jako opasan i agresivan. Je li stvarno opasan? Može se reći da su Rottweileri dobro poznati po odanosti, čvrstini, snazi i izuzetno dobrim čuvarskim karakteristikama. Ovi psi obožavaju biti uz vlasnika i štititi ga. Jedna od najvećih pogrešaka koje možete učiniti jest ostaviti svog Rottweilera u dvorištu samog cijeli dan. Rottweileri su mirni, neustrašivi, poslušni, dobročudni, oprezni, samopouzdani, samouvjereni, smireni i hrabri. Dakle, ako se posvetite ovim psima, imat ćete snažnog i vjernog prijatelja za cijeli njegov život. Sada slijede top 3 najodanije pasmine pasa na svijetu. Spremni?
Na trećem mjestu liste najodavnijih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Akita. Akita pasmina je podrijetlom iz Japana. Ovi psi su izuzetno zaštitnički nastrojeni, odani, uvijek oprezni, ne laju i napadaju bez upozorenja. Rana socijalizacija ovih pasa je apsolutno neophodna. Dakle, ovi psi možda jesu oprezni prema strancima, ali su poslušni i dobri prema članovima obitelji. Akita psi su poslušni, osjetljivi, oprezni, neovisni, mirni, odani i zaštitnički nastrojeni. Zanimljiva je jedna istinita priča o odanosti Akita psa Hachiko, koji je nastavio čekati svog vlasnika svaki dan 9 godina nakon vlasnikove smrti. Naime, vlasnik je bio profesor na fakultetu u Tokio, te je svaki dan putovao na posao. Njegov vjerni kućni ljubimac svaki bi dan dolazio na postaju kada se profesor vraćao s posla. Profesor je umro na poslu od moždanog udara, a njegov kućni ljubimac 9 godina nakon tog događaja svaki bi dan dolazio na postaju i očekivao svog vlasnika. Ovog vjernog psa i dalje se pamti u svjetskoj popularnoj kulturi i simbol je za vjernost. Na drugom mjestu liste najodavnijih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Doberman. Doberman slovi za vrlo inteligentnu i odanu pasminu. Poznati su kao vjerni psi čuvari koji će predano dati sve od sebe da zaštite svog vlasnika. Dobermani su neustrašivi, odani, poslušni, energični, inteligentni, oprezni i samouvjereni. Ovi psi uzgajani su u prošlosti kao psi za osobnu zaštitu. Dakle, imaju idealne osobine suzdržanosti, odanosti, inteligencije i neustrašivosti kada je u pitanju obrana vlasnika. Upravo zato koriste se kao osobni psi čuvari, policijski psi i ratni psi. U svim zadaćama pokazuju ekstremnu odanost i predanost. Za samo nekoliko trenutaka vidjet ćete najodaniju pasminu pasa na svijetu. Najodaniji pas na svijetu je njemački ovčar. Njemački ovčari su relativno nova pasmina pasa koja je uzgajana da bude odlična za čuvanje stoke. Ipak, zbog svojih izuzetno dobrih karakteristika poput poslušnosti, odanosti, predanosti i inteligencije dobili su razne zadatke. Njemački ovčar psi koriste se kao psi za traženje i spašavanje, psi za pomoć invalidima, psi za snimanje filmova, policijski psi i vojni psi. U svim ulogama njemački ovčari će dati sve od sebe da budu najbolji. Kao kućni ljubimci slijedit će svoje vlasnike vjerno i predano biti na oprezu te djelovati ako bilo tko ugrožava njegovog vlasnika. Karakteristike njemačkih ovčara su odanost, opreznost, radišnost, poslušnost, samouvjerenost, hrabrost i visoka inteligencija. Ovi psi su toliko odani da će u svakom trenutku biti spremni riskirati i žrtvovati svoj život za vlasnikov. Upravo to je karakteristika potpune odanosti i zato se nalaze prvi na ljestvici najodanijih pasmina pasa na svijetu. Vlasnici njemačkih ovčara često kažu da nećete vidjeti potpunu odanost dok nećete imati ovog psa. Dakle, jako je teško izdvojiti sve najodanije pasmine na svijetu. Najodaniji psi daju ako treba i svoj život za svoje vlasnike i obitelj, te sam ja nastojao izdvojiti one najpoznatije odane pse na svijetu. Zasigurno postoje i mnoge druge pasmine koje bi se mogle nalaziti na ovoj ljestvici. Ako znate koje, svakako vas pozivam da ih dodate kao komentar u opisu. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na top 10 najobojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najpametnijih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!